Poštovani ljubitelji tradicionalnih slatkih kolača i vrijedni pratitelji Virovske prkačijade. Sve vas od srca pozdravljam u vremenu kada smo se svi zajedno trebali okupiti u Virju na 5. po redu Virovskoj prkačijadi. Srebrna povelja suncokreta ruralnog turizma Hrvatske za 2019. godinu i prihvaćanje Ministarstva turizma za ovogodišnjeg pokrovitelja dali su nam novi poticaj za pripremu ovogodišnje Virovske prkačijade. Zahvaljujući prijateljstvu s Hrvatskim kuharskim savezom te nekoliko svjetskih kuharskih organizacija, kao što su Svjetska organizacija Kuhari bez granica, Savez kuhara Malte, Udruga Renato Kuhari bez granica i ostali, najavljeno je sudjelovanje brojnih udruga žena iz cijele Hrvatske te niza vrsnih europskih i svjetskih slastičara. A posebna atrakcija trebalo je biti obaranje Guinnessovog rekorda u broju pripremljenih prkača zvjezdica. Nažalost, zbog trenutnih okolnosti odgodili smo održavanje Virovske prkačijade za bolja vremena. Međutim, nove tehnologije stvaraju velike mogućnosti komunikacije, pa smo se odlučili ove godine organizirati virtualnu Virovsku prkačijadu kako bi na originalan način održali započetu slatku tradiciju. Zato vas pozivam da se svi uključite, te kroz svoje sudjelovanje oplemenite ovu jedinstvenu priču koja će putem digitalnih medija biti dostupna svim našim prijateljima diljem svijeta. Zahvaljujem cijelom organizacijskom odboru na pripremi ovogodišnje Virovske prkačijade, a posebno turističkoj zajednici područja Središnja Podravina na realizaciji virtualne Virovske prkačijade. Hvala Ministarstvu turizma na pokroviteljstvu i glavnom sponzoru naših Virovskih prkačijada, slatkoj kompaniji Podravke iz Koprivnice. Hvala vam lijepo. Dobar dan, slatki pozdrav iz najstarijeg sela na svijetu. Evo, bliži nam se i 5. prkačijada. Ove 4 smo se trudili da napravimo brand, da napravimo prepoznatljivost prkačijade. I vjerujte, svi znaju šta su prkači i šta je i tko je prkačica. Evo, vjerovali ili ne, ali trudili smo se i uspjeli smo da slatki pozdrav iz Virja, iz Podravine pošaljemo po cijelom svijetu. To najbolje dokazujemo gostovanjem naših kuhara iz cijeloga svijeta koji prezentiraju kolače iz svojeg zavičaja i svojeg mjesta. I na taj način vidimo šta oni imaju, a i dobijemo dokaz da mi ipak radimo najbolje prkače. Lijepo je vidjeti djecu u vrtiću kako se zdušno bore i vesele i mjese kolače. Lijepo je vidjeti i djecu u školi. Oni se isto takmiče i vesele se tome. To nam je najbolji zalog za budućnost jer znamo da će i oni jednog dana raditi prkače. U ovim današnjim uvjetima kako imamo, mi smo se odlučili za virtualnu prkačijadu. Morat ćemo to odraditi da se ne srećemo. Morat ćemo to odraditi da ne miriše cijelo selo po prkačima, ali vjerujem da će dan kad bude prkačijada, a to je ova subota, puno naših prkačica ipak kod kuće spremati kolače. Želimo da sljedeće godine budemo još jači, da se svi zajedno sastanemo, da svi napravimo još veću plasnicu nek je bila, da napravimo i rekord za Guinnessovu knjigu i tako opet dokažemo da smo najslađe selo. Želim vam puno uspjeha, puno sreće, puno zdravlja i puno slatkih prkača i pozdrav iz slatkog videa. Dobar dan i lijep pozdrav svima vama iz lijepog našeg belog i slatkog videa. U ovo doba, zadnje 4 godine, našim mjestom se širio miris raznih prkača, tradicionalnih kolača svjetski poznatih slastičara i naših hrvatskih majstora slastica. Uživali smo u prkačima udruga žena iz naše županije kao i susjednih županija. Svi ti mirisi i okusi bili su u našem Virju. Danas nema mirisa prkača, ali se ipak vidimo i čujemo. Zahvaljujemo se i sve vas srdačno pozdravljam. Sve naše drage goste i učesnike dosadašnjih prkačijada, sve naše drage žene koje čuvaju recepte od zaborava, sve naše volontere i suradnike, jer svi smo mi zajedno zaslužni što je manifestacija Virovska prkačijada poznata u svijetu. Budite živi, zdravi i veseli. Uživajte u prkačima i vidimo se sljedeće godine u Virju.
Hvala vam lijepo i želim vam svima sve najbolje. Dobar dan svima, ljubiteljima prkača, svim prijateljima naše škole i Virovske prkačijade koji ste ju dosad podržavali, pratili ili sudjelovali u njoj. Evo ova 5. po redu koja je trebala biti naša jubilarna sa svim mirisima i okusima te fine naše tradicijske slastice. Ove godine je evo u pravoj školi za život potpuno drugačija, bez tih svih gustativnih i vizualnih osjetilnih mirisa. Vizualni će ostati srećom, jer ova 5. jubilarna bit će online. Mi smo za to spremni, već je i nastava evo u 2. mjesecu na daljinu. Razvili smo i usavršili ona znanja koja smo imali o tim svim alatima koji su potrebni za takvu školu, a evo i prkačijada nam se u to lijepo uklopila. Evo i zahvaljujem i našemu načelniku i cijelom organizacijskom povjerenstvu koji su pristali osmisliti ovakvu virtualnu prkačijadu i vjerujem da će ona doprijeti još do većeg broja ljubitelja virja i prkača nego što je to bilo u ove prijašnje 4 godine. Pozivamo vas na web stranicu prve virtualne prkačijade koju ćete pronaći na našem školskom mrežnom mjestu kao i na Facebook stranici Virovske prkačijade i tamo možete dati svoj glas za najdražem uratku koji bude po vašem mišljenju najbolji. Dakle, ove godine i povjerenstvo specifično i posebno evo u skladu s trenutkom u kojem se nalazimo. Zahvaljujem svim vrijednim učiteljicama, kolegama, ravnateljima koji su ih potaknuli i motivirali, i učenicima, njihovim roditeljima i svim dobronamjernicima koji su im pomagali u tome i koji su poslali svoje uratke. Evo to su naši prijatelji iz Legrada, iz Gole, Đurđevca, Kalinovca, Koprivnice, Anton Enčić-Gostovinski i naravno naša virovska ekipa. Prijave su otvorene još, evo možete do petka, do podne još uvijek se prijavljivati. Ko zna što nam nosi budućnost, možda na godinu opet bude nešto novo i drugačije. Svakako prkačijada ide, zahvalni smo evo na tome i sretni smo što je to tako i što smo se svi skupa prilagodili. Lijep vam pozdrav iz škole. Lijep pozdrav svima iz dječjeg vrtića Zrno-Bilje. Eto, prvo kad bi se u ovim prostorima trebalo sve užurbano, da je sve po planu pripremati za našu novu vrtićku prkačijadu, snimam ovaj video prisjećanja na sve dosadašnje prkačijade koje su prema riječima mnogih koji su nas posjetili bile izvrsne. 2016. godine smo vrlo skromno krenuli s druženjem s članicama Društva žena Bilje, koje su tokom cijelog prijepodneva s našim vrtićancima vrlo strpljivo pripremale mnoštvo prkača koje smo mi kasnije slasno za svoju užinu vrtićku pojeli. Već iduće godine odlučimo se napraviti korak dalje i organiziramo vrtićku prkačijadu s natjecanjem vrtića iz naših okolnih općina. Pozivamo vrtiće koji se priključuju sa 2 djece i odgojiteljicom. Njihov zadatak je bio da u pola sata pripreme zabavni prkač, a za njega ih je sve čekalo na stolu pripremljenom, znači sastojci i recept. Oni su trebali u mjesec zamisliti tijesto, oblikovati ga i pripremiti za pečenje. Drugi zadatak im je bio donijeti iz svojeg vrtića prkač prema vlastitom izboru, kojeg su danima prije prkačijade izradili sa svojim vrtićancima. Naša prkačijada imala je svoje tročlano stručno povjerenstvo. Znači, zadatak povjerenstva je bilo da nakon ispečenog prkača koji je pekao se u vrtiću, obiđe sve ekipe, porazgovara s njima vezano uz sastojke i kako se to sve radi, te odluči koji vrtić pobjeđuje u kojoj kategoriji, obzirom da na našoj vrtićkoj prkačijadi svi vrtići su pobjednici. Tako smo, na primjer, imali kategorije najslađi, najukusniji, najbrhki, najsočniji, najčokoladniji, najfiniji, najukrašeniji i sl. Nažalost, ove godine nismo u mogućnosti organizirati našu klasičnu prkačijadu, no ova virtualna donijela nam je
nadam se da vam se sadržaji sviđaju, koji su za vas pripremani s puno ljubavi i veselja. I za kraj, imam jedno iznenađenje za vas. Upravo u ovim trenucima dok snimam ovaj video, u vrtić je ušao jedan dragi gost koji nije propustio niti jednu prkačijadu do sada. Evo, vjerujem da mu ništa nije jasno zašto se ništa ne događa u ovom našem vrtiću, ali budem ja njemu sve kasnije objasnila. Lino, pozdravi ekipu! Čuvajte se i vidimo se do godine. Pozdrav, bog! Pozdrav! Ja sam Jasna Šignjar, predsjednica sam društva Žena Virje i članica sam organizacijskog odbora Virovske prkačijade. Navikla sam u ovo doba godine da pripremam prkače za Virovsku prkačijadu. Pa odlučila ja da to bude ove godine isto. Pozivam sve žene da u inat ovom našem nevidljivom neprijatelju rade isto. Ispecite najbolje prkače koje znate. Razveselite svoje ukućane. I ovim putem pozdravljam sve članice udruga žena koje su sudjelovale na Virovskoj prkačijadi i one koje će sudjelovati. I veselim se našem ponovnom druženju za godinu dana u Virju pod šatorom na 5. Virovskoj prkačijadi. Pozdrav svim posjetiteljima ovogodišnje virtualne Virovske prkačijade. Moj prvi susret s ovim slatkim festivalom zbio se 2017. godine, netom prije početka mog rada u Uredu turističke zajednice područja Središnja Podravina. Već sam tada stekla brojna prijateljstva, upoznala mnoge kulture i tradicionalne kolačiće iz raznih dijelova svijeta. Iduće sam godine postala dio organizacijskog odbora i s ponosom mogu reći da ovaj festival iz godine u godinu privlači sve brojniju publiku i ljubitelje slatkih prkača. Jako smo svi ponosni što je u ovakvom kratkom roku prvi europski festival malih tradicijskih kolača, Virovska prkačijada, osvojila srebrnu povelju nagrade Suncokret ruralnog turizma za 2019. godinu u kategoriji ruralno-turističke i tradicijske manifestacije. Ova nam nagrada iznimno puno znači i poticaj nam je da se trudimo i postanemo svake godine sve bolji i kvalitetniji. Svima nam je žao što ove godine nismo u mogućnosti pokazati koja smo sve iznenađenja pripremili za vas, naše posjetitelje, ljubitelje slatkih prkača. Stoga smo odlučili ovu slatku manifestaciju izmjestiti u virtualni prostor. Nadamo se da ćete i u virtualnom svijetu pronaći nešto za sebe i za svoju obitelj i da ćete pronaći neke zanimljive sadržaje. Nadamo se isto tako da se iduće godine vidimo u još veseliji, još ljepši i još većem broju. Želim vam svima puno uspjeha i šaljem vam slatke pozdrave iz najslađeg sela u Hrvatskoj.